Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Već godinama u Katoličkom tjedniku kolumnu o događanjima, aktualnim događanjima u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini piše kolega novinar Brane Vrbić. U našem studiju imamo osobito zadovoljstvo pozdraviti gospodina Vrbića. Dobro nam došli. Dobar večer, lijep pozdrav vama, veliki pozdrav za sve vaše gledatelje. Postoji li igdje gdje čitatelji Katoličkog tjednika i ostali zainteresirani mogu naći vaše kolumne, osim u Katoličkom tjedniku? Pa za sada je to u Katoličkom tjedniku. Dakle, i ono što se može naravno na stranicama, na web stranicama Katoličkog tjednika, na Facebooku vjerojatno ponekad nešto bude objavljeno. Tako da je tu gro tih kolumni. Nešto se može naći, ali baš da kažemo sve u cjelini. A tko zna, možda nekad bude neka knjiga. Da, to bi bilo dobro, ali mi je žao, strašno mi je žao što vaše kolumne ne mogu doći do većeg broja čitatelja. I pitam se kako to da ti portali nemaju malo te uviđavnosti pa da prenesu barem povremeno vaše kolumne. Jeste li imali kada ponudu neku sličnu od nekog portala? Pa u biti, znate Branka, evo nekako dugogodišnje, dakle od početka surađujem s Katoličkom tjednikom, tamo sam bio i zamjenik urednika i urednik, absolutno. Tako da je ostala dakle ta suradnja s Katoličkim tjednikom. Uvijek i povremeno, bilo je uvijek upita, sve ono što dakle može ja bez problema proslijedim naravno u dogovoru sa svojim kolegama i oni nemaju ništa protiv iz Katoličkog tjednika i povremeno recimo, evo sjećam se kad me pitate već, sjećam se serije kolumni, dakle mojih koji sam napisao, ima tome više, pa mislim od 10 godina. O radiotelevizijskim sustavima diljem Europe, dakle u ovim zemljama poput Belgije, Švicarske ili recimo prava švedske manjine u Finskoj. Bilo je vrlo zanimljivo, tako da su to prenijeli mnogi portali u BiH i u Hrvatskoj. A sad za ove kolumne, kažem, one uglavnom ostaju dakle na području Katoličkog tjednika. Drago mi je kada se čitaju, drago mi je kad imamo povratnu informaciju. E sada, nisam se zaista toliko posvetio da bi one išle na neke druge portale, iako su portali, vidimo da je zaista u zadnjih 10 godina preuzeli dobrim dijelom, dakle, ovaj sav informativni sadržaj koji... Dobar dio medijske scene, to se tako može reći. Meni je jako žao iz toga razloga što vi o svemu što pišete, pišete to vrlo studiozno, sa mnoštvom podataka, to toliko temu istražite da to vrlo rijetko na bilo kojem drugom portalu, od bilo kojeg drugog kolumniste, analitičara ili kako ćemo već nazvati osobe koje se pojavljuju na medijskoj sceni, doživljavamo. Pa hvala vam što ste to primijetili. Moja Absolutno. Kolumna u tjedniku se zove Faktografija. Zaista, dobar dio mog interesa je bio usmjeren prema znanosti u zadnjih 10 godina. I znate, kad ste u tom znanstvenom svijetu, onda jednostavno kad pišete kolumne, to ne može biti samo jedan obični osvrt, moje gledanje. Naravno, ja uvijek, iako to uvijek bude jasno odvojeno, dam svoj stav, svoja zapažanja neka, ali fakti, činjenica je ono na čemu ja temeljim Absolutno. Svoje pisanje. Hoćemo to odmah potkrijepiti jednim primjerom. Recimo, u zadnjem broju Katoličkog tjednika imate kolumnu pod nazivom Udar mentalnih komunista. Dakle, analizirate političku scenu i događanja zadnja u Hrvatskoj i među ostalima, mi kao konzumenti svih tih informacija nismo nigdje imali takvu prigodu detaljnije se upoznati. Recimo, na udaru je bio gospodin Hasanbegović, ministar kulture. Da. Molim vas, samo to pojasnite s nekoliko rečenica ove neprofitabilne medije. Dakle, to ste tako dobro istražili, dobro ste toliko brojčane neke podatke dali, pa vas molim da ih podijelite i s našim gledateljima. Zanimljivo je, dakle, svaka nova vlast koja dolazi i pojavljuje se sigurno mora biti propitivana. To je zapravo ono što mediji moraju učiniti. Ali vi kada vidite, dakle, kada jedna nova vlast nije stupila na scenu, a toliko udara, dakle, medijskih udara, pa udara iz neprofitnih ili nekih građanskih, nazovimo ih, organizacija, morate se
zapitati je li to slučajno ili ne, ali naravno da nije. Što se tiče jednog od prvih poteza novog ministra kulture Republike Hrvatske, gospodina Hasanbegovića, bilo je raspuštanje tog povjerenstva. Mi čujemo za povjerenstvo, ali nitko baš ne ulazi u dubinu. Godinama pratim prijepore oko tog povjerenstva. Dakle, u tom povjerenstvu sjede ljudi koji novce dodjeljuju neprofitnim ili ne moraju biti baš ni neprofitnim organizacijama, medijima, portalima, u kojem oni ili sami pišu, ili su familijarno povezani, dakle, ili na neki drugi način imaju usku suradnju s tim medijima. A onda na kraju, koliko je to sve nonšalantno, recimo, to sam naveo primjer od nekoliko godina, kada su, pa reći ćemo i šale, poslali na taj natječaj za neprofitne medije jedan medij koji uopće nije postojao, kao recimo posvećen starijim osobama. I on je visoko završio na toj rang ljestvici, dakle, dodjeli se strava. Da su samo otišali na Google, utipkali, dakle, vidjeli bi da to ne postoji. E sad, znači, o čemu mi govorimo? I zamislite, 10 dana, prve minute informativnih emisija, svih udarnih vijesti su baš oko toga spora. A da nitko na javnoj televiziji, na hrvatskoj javnoj televiziji nije rekao, zapravo ušao u bit, u suštinu tog problema. Evo, recimo, nismo imali čak ni podatak koji ste vi ovdje iznijeli od 180 tih aplikacija. Da. E, to nam još malo pojasnite, molim vas. Dakle, imate podatak da je na natječaj zadnji toga povjerenstva, koliko je stiglo prijava, koliko je dobilo sredstva? Pa dobilo je samo nekoliko, dakle, ovih, dakle, već uvriježenih medija koji su dobivali prethodnih godina. Dakle, to je zaista mali broj, ovo sve ostalo je ostalo izvan toga. To se mijenja od godine do godine, naravno, nije uvijek isti broj, jer to povjerenstvo je radilo zapravo, možemo reći, skoro pune 4 godine, dakle. Ali, svi parametri, sve ono što se mi zalažemo da bude javno, da bude transparentno, da zaista ja, ako smo mi u obiteljskim, familijarnim, bilo kojim drugim vezama, ili radim za vaš medij, da ja vama novac ne mogu donirati, dati na taj način. Nažalost, to se dijelilo i kapom i šakom. Dakle. Je li to glavni krimen pod navodnicima ministra Hasanbegovića? Jer uistinu, molim vas, ljudi kažu, ljudi s kojima ja obično razgovaram, dakle, ne političari, ne pripadnici stranaka, nego najobičniji ljudi koji nisu ni za jednu stranku vezani, kažu da je to ludilo, da je to neviđeno, da je to nevjerojatno prosto što se dogodilo u svezi sa utemeljenjem ove vlade, a napose sa dva ministra Crnojem, već bivšim, jeli, Crnojom i ministrom Hasanbegovićem. Pa mene nije iznenadila, jer ta topovska, topnička paljba medijska je dugo pripremljena. Dakle, meni je žao što su tu zapravo javni mediji, Hrvatska televizija, zapravo stavila se u službu jedne stranke. To je očito, dakle. Ali kad znamo da je na čelu Hrvatske radiotelevizije osoba koja je vodila televiziju Zagreb pred kraj komunističke ere, dakle, čovjek koji se borio za gušenje bilo kakvog pluralizma, dakle, naravno slobode govora, slobode mišljenja za više stranačje, onda nije ni čudo ovo što se desilo. Samo u srpnju 2012. preko 40 urednika je u nekoliko dana na Hrvatskoj radioteleviziji smijenjeno svojih mjesta. I onda dolazak ove nove vlade, zaista je ovo sve što se zbiva, kažem, imamo pravo propitivati, novinar uvijek trebaju pogledati zaista realne činjenice, dakle. Ali davati takvu pozornost skupinama koje su ipak minorne, dakle, i vidjeli smo što se tu se mene isto začudilo. Što je pozadina? Pa svakako neprihvaćanje uopće mogućnosti da jedna nova opcija koja je konzervativna da dođe na vlast u Hrvatskoj. I onda se ide redom. Evo, naveli ste ministra Crnoju. Mi zaista, ako ćemo realno, svi smo mi ljudi i možete svakom naći neku manu, dakle. Ali zamislite, nije skandal kada Vesna Pusić ode u Tursku i ne čekaju se zrakoplov sutradan da se vrati, već šalje se vladin zrakoplov po nju. To nije skandal toliki. To se samo tako malo pogleda na to. Nije skandal sve što se zbivalo sa tolikim brojnim ministrima u bivšoj Milanovićevoj vladi. Nije skandal Lex Perković koji je stvarno Hrvatsku doveo u sukob sa Njemačkom, sa ipak jednom od država koja je uvijek bila tu blizu Hrvatske, s kojom smo mi na više načina, od gospodarskog preko našeg brojnog iseljeništva tamo povezani. Dakle, to ništa nije skandal. I onda dođete, ja zaista nisam puno pratio sami taj slučaj, dakle, do nekih minornih
stvari koje onda stavljate na pijedestal kao nevjerojatno, mislim, kako se to uopće moglo desiti. Što se tiče, znamo, gospodin Crnoja je bio najavio mogućnost pokretanja lustracije. Je li mu to zapravo greška pod navodnicima? Što je to, što nije šutio o tome zakon o lustraciji dok nije preuzeo? Čini mi se da je to sve ključno bilo. Na neki način, dakle, i samo djelovanje, dakle, kao povjesničara gospodina Hasanbegovića, zapravo koji nije bilo prihvatljivo onim ekstremno lijevim, dakle, ja i kažem, citiram našeg književnika i akademika Ivana Aralicu, mentalnim komunistima. Dakle. I onda je krenuo taj napad iz svih oružja. Dakle, izvlače se iz konteksta izjave i govori se tu o antifašizmu i svema. Naravno, pa tko je normalan za fašizam? Ja ne znam, pogotovo ne u Hrvatskoj. Ali ja sam to baš u ovoj zadnjoj kolumni rekao, zanimljivo je to. Evo, ja ne znam, vaši gledatelji znaju, recimo 6 mjeseci prije što će saveznici ući u Pariz, 1944. Dakle, 6 mjeseci prije toga, maršal Petain, koji vodi kvislišku vladu u Višiju, Francusku, dakle, koja je deportirala i istrijebila desetke tisuća židova, ne znam, suživale pripadnika pokreta otpora, tolike na smrti, sve ostalo, jeli, biva dočekan, kad vi gledate to, znate, samo nitko ne istražuje, kao jedan mesija u Parizu. 6 mjeseci nakon toga ulaze saveznici i drugi je doček. Ja nisam vidio, baš nisam nikada vidio da se u Francuskoj raspravlja oko toga. Pa tko je? Netko je od tih ljudi vjerojatno dočekao i Petaina, dočekao i saveznika. Povijest, kako se ona retuširala u SSR-u. Cijela Evropa stenje pod nacizmom. Koja je tu razlika između antifašizma i komunizma? Evo taj primjer upravo. Dakle, a na prvosibanjskoj proslavi 1941. godine, dakle u Moskvi, vi imate njemačko izaslanstvo. Prijateljskog njemačkog naroda, prijateljskog vođe, dragog Führera koji dolazi, dakle, u posjet to izaslanstvo SSSR-u. Dakle, to je, dakle, 1. svibnja 1941. kada je najveći dio Europe već poharan, kada su već u pogoni koncentracijskih logori i sve to ostalo. Pa poslije su te fotografije i videozapisi retuširani. To je tako se radi u komunizmu. Jel? I dakle, zašto? Dakle, komunizam je tad prijatelj sa fašizmom i nacizmom. Tek nakon 22. lipnja, kada napada Njemačka, dakle SSR, znamo da je Stalin bio iznenađen jer znači nije ni očekivao, tek tada on prelazi na stranu antifašizma. Dakle, tu se mora to praviti. Evo, tu ja kažem, tu se možda najbolje oslikava komunizam i nacizam. Zajednički, samo dok nije došlo do pravog sukoba. Nećemo govoriti da su to zaista totalitarizmi koji su uništili desetke, stotine milijuna ljudi. Dakle, gospodin Hasanbegović, nešto sam čitao, on se recimo bavi kao znanstvenik u njegovom gdje opusu jako bio baš upravo muslimanska zajednica u Hrvatskoj. Nije. Dakle, u doba, to su jedni odlični radovi, recimo u doba Kraljevine SHS, pa potom Kraljevine Jugoslavije, pa i u doba NDH. Povjesničar ispituje, propituje. Dakle, on je tu iznosio svoje stavove, on je član, dakle, ovog počasnog blajburškog voda i to su sve bili. Sabor je 2012. ukinuo to za pokroviteljstvo nad blajburškim obilježavanjem. Tako je. Dakle, sve to nešto što od njega nije, dakle, nisam se pružila prilika i što njega je zapravo diskvalificiralo, dakle, za ove, nazovimo, dakle, mentalne komuniste, da može obnašati dužnost na koju je imenovan. Dobro, ako ne čudi s jedne strane ponašanje mentalnih komunista, ako ne čudi izostanak mrvice i dostojanstva u prihvaćanju da je Most u koaliciji sa Domoljubnom koalicijom. Jel? Ako to ostavimo po strani, onda je nevjerojatno kako su novinari nasjeli na mnoge stvari. Da su se samo deseti dio pozabavili, samo deseti dio od onog kako se vi pozabavite. Pa mene nekad mnoge iznenadi, stvari kolegice, bi stvarno da, bile malo drugačije. Ja sam recimo gledao sam i proteklih godina uz poštovanje prema svim funkcijama, recimo ja narod bira svoje predstavnika, pa tako recimo u Srbiji kada su izabrani Vučić i Nikolić, dakle vrlo nejasnih ratnih uloga u stranoj Republici Hrvatske. Recimo, i vi dođete i vi slušate te izjave recimo koje Vučić daje u Jasenovcu, da je preko 20 članova njegove obitelji pobijeno tamo, ali se čudi zašto na tom popisu nema tih imena. Međutim, skoro nezapaženo prolazi informacija nekoliko mjeseci poslije, koja, molim vas. Zapravo, koji je napisao njegov iz doba kada on bio član Srpske radikalne stranke.
pa izašao, dakle njegov jedan stranački kolega, koji je rekao zapravo da nitko od Vučića nije nastradao u vrijeme Drugog svjetskog rata. Nastradao mi je samo njegov djed u Kavanskoj tuči u Banja Luci, koja je bila razmirica oko preprodaje stoke. I novinar jednih novina, svaka mu čast, dolazi u Bugojno, je li tako? Tako je, da. I pokušava ustanoviti to. E, to je istraživačko novinarstvo. Da, bar onda, dakle, međutim, to istraživanje njegovo koje je potvrdilo to što vi govorite, tako je, apsolutno samo negdje mala vijest pri kraju i ništa tako više. Je. To je strašno. I nitko se više ne bavi time. A mi smo tu izjavu, bar ja sam je čuo 3 ili 4 puta Vučićevu na Ma HTV. I svi smo je čuli, dakle, da. Ali da, nitko da. Nije, da propitujemo to, pa ne kažem ja a priori, možda daj da vidimo kod te podatke, dakle. Jer očito, ako dokumentacijski centar u Jasenovcu nema ta imena, ako vrlo bliski vaši suradnici s kojim ste dijelili desetljeća iste političke stranke, istih razmišljanja, dakle oni nešto znaju o tome. Pa na kraju, ako imate i familiju gdje nitko iz familije to vam više ne potvrđuje, dakle, onda bi se zaista trebalo pitati što je tu. Dakle, mi tu se uopće nije desilo, dakle, nikako ni pokušaj istraživanja zapravo da utvrdimo kakve su činjenice. Dakle, jer izgleda da je porazno. Ako se činjenice, znate ono što Hegel kaže, jadne su činjenice ako se ne slažu s mojom vizijom. I tako se, nažalost, često desi. Ili svatko ima pravo na svoje pogrešno mišljenje, čuvena Staljinova izreka. Hajdemo se mi još malo vratiti na ovu lustraciju, molim vas. Dakle, čini mi se da je sve počelo ovo ludilo, napadi i na ministra Hasanbegovića i na Crnoju zbog te lustracije. Tako je. Je li lustracija uopće provodiva u Hrvatskoj, o Bosni i Hercegovini da ne pričamo? Ako to dođe na red za 50 godina, Bog me ubije, dragi. Vjerojatno neće. Neće nikada. U Bosni i Hercegovini ništa ne može. Najnormalnije stvari, a ne malo zahtjevnije, kao što je sigurno lustracija. Kako vi shvaćate lustraciju? Ajmo prvo na ovo prvo pitanje. Dakle, je li sve i krenulo to ludilo u Hrvatskoj, pod navodnicima ludilo, ispričavam se? To je bio okidač. Da, to je bio okidač. Zbog zakona o lustraciji. Dakle, spomen same lustracije. Jer, kažem, novinari su u Hrvatskoj gubili posao zbog jedne porečne rečenice izgovorene na javnim medijima. Recimo u doba Stipe Mesića i što, recimo, evo, sjećamo se čuvenog njegovog, dakle, pjevanja, otvaranja usta Jure i Bobana, i to mu nitko nije uzimao za zlo. Ali novinar koji je o tome pogovorio, vrlo je brzo razriješen svoje dužnosti. To ne znamo, da. Jel? To ne znam, ja nisam to je isto, dakle, da. Vrlo brzo, jel? Da, to je vrlo brzo, dakle, već je uklonjen sa središnjih dnevnika i negdje je stavljen sa strane. Ali nebitno. Vraćamo se, dakle, na ilustraciju. Za mene, dakle, komunizam, zaista nečovječni, nehumani, u mnogim državama potpuno totalitarni režim, dakle, koji želi ući u svaku poru vaših života. Dakle, pod tim silnim pritiskom se dobrim dijelom živjelo i na području, dakle, bivše Jugoslavije. Mi kad smo otkrili, rekli ste te retke, one bitne vijesti koje su nam skrivene, grobnicu Teznom, gdje je preko 20.000, zamislite, 20.000 leševa, ljudi, ne znam, vojnika, većinom vjerojatno Hrvata, možda ima Slovenaca, možda ima i koji Srbin koji se povlačio, ne znam. Zamislite groje, Barbarin Rov, 20... gdje sam ja bila, pokušala. Evo, Barbarin, evo pogledajte, one Kuda jama, jel? Kuda jama jeste, one pletenice, ona kosa. Pa ko je vidio pletenice te djece i te kose koja su ostala, koji su se borili za zrak, bili ste tamo i vidjeli ste taj užas. Evo, nedavno sam u Krapini, bilo je predstavljanje knjige. Ljudi su nakon to predstavljanje knjige izašli da nitko ništa nije govorio. To vam bili su toliko potreseni, dakle. I zamislite ta grobnica u Teznom, ta vijest bude zbijena na 25. stranicu, ovako, jedan mali pasos, jedan mali, čisto to, dakle. Čak nije to ni obilježeno dostojno, nije se, dakle, ne istraživalo dalje sve to. To su ogromni zločini. Uzet ću primjer. Poljaci su, dakle, u Katinskoj šumi izgubili oko 20.000 svojih časnika, tad su to većinom bili plemić, oficiri. Dakle, to je negdje gornji sloj poljskog društva i vojske i aristokracije, pa i inteligencije. Za njih je to nacionalna tragedija do dana današnjeg. Apsolutno. Dakle, mi imamo Teznu gdje je 20.000 i ne možemo to obilježiti. Prije svega imamo taj križni put od Blajburga pa sve, gdje je zapravo gdje je i Huda jama i Barbarin rov i Tezno i ne znam koliko još stotina stratišta. Dakle, taj zločin netko učinio, nekoga je naredio. Simo Dubajić, on je otvorno pričao, znate, to je HTV, kako je klao, kako su ubijali, pa kako su onda dobijali tu partizansku bolest od užasnih tih stvari koje su počinjene, pa su ih slali na Bled, ako se ne varam, da se malo razonode. Ali čovjek imao to, i on je to ispričao i to je ostalo dokumentirano.
Mnogi drugi to nisu. I sada zamislite, svi ti zločini, neću govoriti poslije o Golom oteku, neću govoriti poslije o progonu svih ljudi koji su se usudili, mislite svojim glavom. Zato nitko nikad nije procesuiran, ni jedan čovjek. Zato je potrebno, jer to su ogromni zločini. Ja idemo mislim se da se samo na nepravdi ne može graditi. Tak, točno. Vaša jedna teza koja nije samo jednom iznesena je da je sloboda je istina. Tako. U tomu svjetlu, je li promatrate i ovo što mnogi kažu, nažalost, treba zaboraviti, treba prošlost ostaviti, hajdemo graditi budućnost. Može li se ikakva budućnost graditi ako se ne raščiste stvari iz prošlosti? Ja mislim, duboko vjerujem, Branka, da se ne može. Bez istine koja nas oslobađa, kad ima, dakle, tad možemo krenuti prema budućnosti. Ja kad govorim o lustraciji, ja ne mislim ni jedan obični čovjek koji radi svog radnog mjesta tu u Kiseljaku, u mom Žepču, nije bitno, u Sarajevu, bio član Saveza komunista, ma to je nebitno. Ali ljudi koji su bili u vrhu, koji su bili u sigurnosnim službama, u upravnom aparatu, oni sigurno ne bi mogli više obavljati, dakle, javne funkcije. Je li onda, gospodine Vrbiću, dakle, zahtjev za lustracijom, zahtjev za istinom, a ne za progonom 90-godišnjaka, ako ih ima živih uopće još, koji su recimo sudjelovali na bilo koji način u blajburškoj tragediji. Ja se slažem s vama, dakle, to je jedna stvar koja može pročistiti jedno društvo, koje je potrebno. Jer vidite, taj komunizam je i osudio Europski parlament u svojoj rezoluciji. Nažalost, evo, neke stvari u Hrvatskoj, nažalost, Bosni i Hercegovini se uopće ne možemo ni dotaknuti, dodirnuti zapravo, jer znamo kakva je sad splet okolnosti ovdje kod nas. Lustracija je nešto što stvarno, što će nas osloboditi, što bi nas oslobodilo. Nema puno tih ljudi, dobro ste vi rekli, mnogi su već umrli, ali bar taj proces završiti, dakle, završiti cijeli... Hoćemo istinu. Tako je, da se istina zna. Hoće li vam biti naporno samo dvije rečenice? Dakle, nažalost, 80% Hrvata i u Bosni i Hercegovini ima iskustvo iz svojih obitelji, dakle od svojih predaka sa križnim putovima i Blajburgom, blajburškom tragedijom. Jel? Zbirno se naziva, pa kažu na Blajburgu nije stradalo puno ljudi, a ljudi moji, pa blajburška tragedija, ne misli se na Blajburško polje. Je, tako međutim, je. Evo, hoću ovo da vas pitam. Svi imamo svoje dvojbe. Dakle, ako su sa mog oca i moje majke, nisu se sa križnog puta vratili po dvoje, dakle, stričeva i ujaka. I pazite, i sada i mene ta tema sa 20, pogotovo komunizam, godina nije interesirala. Ali bome sad me i to tako dobro interesira. Pa se pitam, ja bih željela toliko znati da li su ti stričevi i ujaci mojih roditelja, da li su počinili zločin, da li su ubili nekoga, na pravdi Boga, kako se to kaže. Ili su na pravdi Boga obični vojnici. Koji su se povlačili. Hoću reći da ljudi koje to interesira, ta problematika, razmišljaju i ovako. Učinjena je strašna nepravda i nama, potomcima, jer ne znamo. Negdje su samo tako kosti, kako su završili, već ne znamo jesu li u istinu... Njihovim životima, zaista. Njihovim životima i djelovanjima. Da. To je isto jedan veliki teret koji je ostavljen ovim naraštajima. To je problem, jer mi 45 godina zapravo imali smo samo srpsku historiografiju, dakle, koja je pisana, dakle, gdje recimo radi ratni reparacije od Njemačke, broj nastradalih u Jasenovcu otišao od 700 do 1.200.000. Znate što mene boli? Ono, kad ja i danas prije nekoliko godina u službenom glasilu Pečke patrijaršije, dakle Srpske pravoslavne crkve, pročitam opet o najvećem gradu srpskom pod zemljom od 700-800 tisuća. To nije istina. Prvi podaci koji su radili Žerjavić i ostala ekipa, dakle, poslije već drugog svjetskog rata, odmah su govorili od 60-70 tisuća. Katastrofa je jedan izgubljen ljudski život, dakle. Ali hoću reći, kada govorim to sve u kontekstu, zašto se nije moglo proći mitomanija i zašto se nije moglo realno. Pa da znamo što se zbivalo, jer nitko normalan ne može, mislim, mjesto smrti, jedno, što bi rekao Blaženi Alojzije Stepinac, 43. najveća ljaga na licu hrvatskog naroda tada je bio taj Jasenovac.
nevjerojatne riječi. Mislim, jednog svetog čovjeka koji je upozoravao, ali ko je tu bio uključen? Nije tu bio veliki broj. Mislim, to sad ostavljamo povjesničarima da vidimo. Tako, ali tako. Znate, imate puno ljudi, domobrana, koji su bili, što vi kažete, znam ih, osobno sam upoznao, koji su bili sa 17 godina regrutirani, došli su do Zagreba, već se NDH raspada i povlače se. Dakle, djeca od 17-18 godina, 20, pa dio istine vidimo onim filmovima, znate, onim partizanskim, kad baš domobrani nisu prikazivani kao neki hrabri borci, tako, već jednostavno ljudi koji su dignuti od kućnog praga. Dakle. Tako da tu, što se tiče povijesti, treba razložiti naravno tko je zločinac. I sada dolazimo do tog ključnog pitanja, ako se o tomu moralo šutiti 60 godina, razumljivo da bi sada trebali svi da se stave, što se u narodu jednostavno kaže, da se otkrije barem dio te istine i tako događanja, međutim to se i dalje pokušava staviti pod tepih, i dalje je prisilno da se o tomu šuti. To je nevjerojatno. Da, ali imate mnoga li djeca u vašoj obitelji, dakle od predaka, imate li slične slučajeve, ovako kao što sam imam, ja rekla? Naravno, evo, imam, da. Moje baka i djeda su uvijek čekali svog najstarijeg sina koji se nikad nije vratio. Do 83. i 84. Dakle, ja znam kada se pekla rakija, da su oni znali zapjevat kažete nama brda Maribora, gdje su naša djeca iz logora. I uvijek su čekali, ako je neko zastao pred tom kućom, je li neko čuo nešto u Australiji, u Njemačkoj. Drugi ujak mi se vratio, bio je mobiliziran sa 17 godina, došao je sam u Zareb, bio na Črnomercu dva mjeseca i do Blajburga. I onda se vraćao, to je priča, o njima sam isto nekada pisao, dakle u Đurđevcu ga jedna žena spasila i kad je došao pred samu Žepču Maglaju, onda je prevezla su ga preko Save, to je, jer su vidjeli da su to golobrada djeca, on je jedan njegov susjed, dakle, i on je uspio preživjeti. Zadnji put su se on i ovaj drugi ujak sreli u Mariboru, gdje su odvojeni na dvije različite strane. Dakle, to su naše obiteljske uspomene, naša obiteljska povijest koju nosimo. I sada, evo, zanimljivo, prije koji dan od ovog ujaka Ante, njegova supruga bio oženjen tek dvije godine, nisu imali djece, ona je preminula u jednoj dubokoj starosti. Nikad se nije udala. Ajmo se mi još vratiti da malo na zakon o lustraciji. Pa ja mislim, Branka, da bi to bilo dobro, recimo, o primjere i puno pozitivnog što su radile Češka i Poljska, pa istočna Njemačka, odnosno zapadna. A kako ste doživjeli sinoćnu vijest koja je mnoge pomalo samo šokirala o Lehu Valensi? Evo sada, poslije toliko godina, simbol borbe protiv komunizma, sada ispada da je radio za te neke. Ja tu vijest, evo vjerujte mi, nisam sinoć uspio jer sam bio na putu, rekao sam vam, pa nisam uspio, jutro sam već krenuo prema Kiseljaku, dakle, pojavili se novi podaci o njemu, jel? Da, i treba čovjek, sve istražiti, da. Čovjek ostane za tren, onako zaprepašten, a onda opet razmišlja. Poljaci to rade vrlo ozbiljno. Vi znate da je varšavski nadbiskup zapravo bio jedan od bivših prije 7-8 godina, zapravo prije 10-11 godina, morao dati ostavku. Samo zbog jednog potpisa. Da bi otišao, on kaže, na studij, rekao da će, evo, potrebne podatke prosljeđivati. Iako nigdje nije zaveden jedan podatak i ništa, mislim, to je. Ali, zamislite, jedan crkveni rekodostojnik, znate, oni imaju to dobro, oni imaju to jedno svoje, dakle, vijeće koje su na, jedno tijelo koje je ozbiljno, koje je prikupilo sve te arhive s kojim se ne može manipulirati i koje istražuje. Tako, dakle, u Poljskoj, u Češkoj, istočnoj Njemačkoj, to je vrlo studiozno odrađeno. Dakle, njih ne zanima obični član Saveza komunista istočne Njemačke, Poljske ili to, već ljudi koji su bili krtice, ljudi koji su radili u institucijama represivnog aparata, ljudi koji su se borili protiv pluralizma i dakle to. Dakle, i zakon o lustraciji u Hrvatskoj mogao bi obuhvatiti, rekli smo, slažete se, nitko neće proganjati ako ima netko živo 90 godina, naravno, ali bi bilo dobro da kaže istinu. Tako je. Da pred smrt kaže što se događalo, a napose, a odnosi li se zakon na lustraciju više onima koji su danas na nekim dužnostima, koji su dakle radili za te razne službe, udbe, sudbe i tako dalje. Oni bi morali, da, naravno, to njih obuhvaća. Ako ste radili u 80. godina u represivnom aparatu, kao što sam rekao, dakle, ako ste bili visoko pozicionirani dužnosnik Saveza komunista, naravno da za vas u javnom prostoru suvremen demokratske... Odnosi li se to što govore u hrvatskom medijskom tom prostoru, kažu onda bi se, ne znam koliki postotak dužnosnika HDZ-a tu našao. Nek se nađe. Njima, nek se nađe. To uopće nema tu stranačke. Tu uopće ne govorimo sad SDP, HNS, HDZ. Kogod.
bili ste u tom sustavu, radili ste na gušenju demokracije, radili ste na gušenju pluralizma, niste dopuštali to. Odgovorni ste za slučaj Perkovića, dakle za teška kaznena djela, ubojstva, naručivali ste ubojstva hrvatske migracije, dakle denuncirali ste svoje susjede, tjerali ste ih u zatvor, to. Za to morate odgovarati. Tako. Što će se dalje događati sa ovim zakonom o lustraciji? Hoće li uopće Hoće li ga uspjeti zaustaviti? Ja nisam optimist jer evo zadnjih 4-5 godina u noći pobjede prije 4 godine Milanović je rekao o svemu možemo razgovarati. Naravno, on nije se baš moglo ni o čemu s njim skoro razgovarati. Vidjeli smo to jer takav je njegov stav, takav je njegov na kraju background. Jedino o svjetonazorskim pitanjima ne možemo. I tu su počele ove duboke podjele koje je, dakle, znamo prvi hrvatski predsjednik Tuđman pokušao nadići ovom idejom pomirenja, pomirbe. Pa čak i Račan. Bio je dosta svjestan toga. Da. Dakle, neki stvari, naravno, on je izdanak te komunističke partije, Hrvatske, dakle, sve, ali ne. Ali Milanović unio te duboke podjele. I sada, toliko je naelektrizirano od hrvatskog društva. Tu se ne može s činjenično razgovarati, baratati, predstaviti, argumentirano. Dakle, tako da je vrlo teško onda, znate, jer mnogi ljudi koji su u današnjoj vlasti, oni bi ipak bili obuhvaćeni, dakle, ovom lustracijom. Rekli ste, ne samo na lijevoj strani, već i na desnoj. Tako da je to onaj teški uteg koji vjerojatno je šansa za lustraciju u Hrvatskoj propuštena u drugoj polovici 90. nakon Oluje, nakon mirne reintegracije Podunavlja, kada se možda moglo to zbiti. Hoće li se, gospodine Vrbiću, ipak strasti i to ludilo malo kanalizirati u Hrvatskoj? Hoće li ova jedna garnitura prihvatiti da nije više u vlasti i ponašati se tako, a pa ne sada misliti segment da ona i dalje odlučuje apsolutno o svemu? Pa sada, znate, na hrvatskoj političkoj sceni se slijedi jedan bitan događaj, to su izbori SDP-u. I sada će početi ali tamo. Ali u HDZ-u. Biće i u HDZ-u, ali ovi SDP-u, dakle, koji su najavljeni, dakle, već to je ožujak, travanj, će to sve biti puno, dakle, već sigurno, jer tu će se boriti, dakle, za tu poziciju i malo će tu biti vjerojatno oštrica usmjerena u tom smjeru. Ali ja se nadam, dakle, da ćemo konačno moći trezveno, objektivno razgovarati o novoj vladi. Ako je neuspješna, da vidimo po čemu je neuspješna. Mi sad prvi puta imamo nešto što se, a ipak je 25-6 godina demokracije, jedan kratak period, znate. Da. Hrvatsko, bez obzira koliko puno zvuči kad tako, kažete da, 25 to je malo, godina. To je malo, to je još uvijek jedno post-tranzicijsko društvo. Imamo, dakle, mogućnost da sada gledamo, dakle, jednu koaliciju koja je do sada bilo nezabilježena, znači jedan nezavisnih lista kao što je Most i HDZ, što je meni drago, gdje se uvjetuje, gdje vidimo da zaista se i gdje se moraju donijeti neke strukturne reforme za hrvatsko društvo. Imamo premijera koji ima jako u Hrvatskoj, dakle, koji ima jako bogato međunarodno iskustvo. Dakle, ja ne bježim od toga što imam korporativno iskustvo, dakle, jer jako je to bitno. Dakle, nije država tvrtka, to mnogi kažu. Ali još gorije vam ako vam državu vodi čovjek koji nema jednog radnog dana staža ili ako vam vodi neko ministarstvo, dakle ljudi koji nikad gdje nisu radili. Gdje se sada nema gdje vratiti, je li? Tako, evo, tako sreća pa to, barem Hrvatska televizija, da. Negdje ovako malo provuče. Ja se nadam da će ipak doći do ravnoteže, dakle na Hrvatskoj televiziji, da će se iznositi obe strane medalje, obe strane priče, sve ovo što se događa, dakle da ipak imamo jedan uravnotežen u Hrvatskoj javni RTV sustav. Mislite da će biti tako? Pa neke stvari će se, jer sigurno odlaskom ravnatelja, sigurno, to je jedan veliki aparat, Hrvatska radiotelevizija, dakle, imenovanje dolaskom nekih novih ljudi koji jednostavno, znate kako je to. Ali i moralno, koliko je uopće moralno, evo sinoć emisija Otvoreno. Da. Da se propituje rad vlade nakon mjesec dana, a u taj mjesec dana su. Ja mislim da nema smisla. Ma to, to više stvarno. Da, nema smisla, za mjesec dana svi znamo što možete postići, mislim, u doma. U normalnim uvjetima, a kamoli u ovim nenormalnim koji su i mediji pridonijeli, jel? Jeste. No dobro, sad mi je palo na pamet prije nego što se još malo osvrnemo na BH politička događanja. Molim vas, ja ne volim se s mojim gostima previše dogovarati, jel, prije emisije, jer onda to nema smisla. Tako. Onda je to i nezanimljivo i tako dalje i tako dalje. Prije jedno, u stvari ne prije jedno, nego točno još malo pa će biti 5 godina, imali smo emisiju ovdje upravo o Blajburškoj tragediji. Samo ću se još malo vratiti na to.
i među ostalima bio je gost jedan svećenik, da bih ja dobila poruku, naravno sa skrivenim brojem sutradan, gdje nemam je vremena sada obrazlagati, ali smisao joj je šta hoće ti popovi, zašto se oni u sve miješaju pa i u to. E ja sada javno, evo imam priliku poslije punih 5 godina, molim vas pojasnite, vaša baka i djed morali su o sinu, o sudbini sina šutiti tolika desetljeća. Jedine osobe kojima su oni smjeli povjeriti svoju bol i svoju nadu da će se možda sin vratiti su obitelj, da, i crkva, svećenici naravno, na ispovjedi. To ste uvijek, jer to su bile, znate, ma rekli ste sami, u tim vremenima je bilo opasno uopće o tim stvarima prozboriti riječ. Pogotovo ovdje kod nas u BiH. Dakle, svima onima koji ne razumiju zašto je crkva nositelji nekih aktivnosti u Bosni i Hercegovini u začetku da se pokuša popisati taj žrtvoslov, tako je. Je upravo taj što su svećenici na ispovjedima godinama, desetljećima slušali te rane ljudske. Tako je, tako je. Eto, to je to. I crkva uvijek, jer katolička crkva, crkva u Hrvata, crkva u našem narodu, zaista je bila čuvarica, dakle, i povijesti, i kulture, i tradicije, i jezika. Identiteta, jezika, svega. Dobro, ako sam poslije 5 godina dobila prigodu da to odgovorim tomu anonimcu koji mi je poslao takvu... Možda će gledati večerašnju emisiju, tko zna. Tko zna, upravo tako. Idemo mi sada, vi vrlo pomno, detaljno analizirate i događanja sva, a sve je politika. Kultura, sport, sve je u Bosni i Hercegovini politika. Dakle, ako kažem da analizirate politička događanja, analizirate sve. Da, društvena općenito zbivanja. Tako je. Gdje smo mi u Bosni i Hercegovini? Hajdemo se samo zadržati na, recimo, zakon o lustraciji, o komunizmu i tako dalje. Gdje smo mi tu? Pa to je jedan osinjak koji nitko nije ni pipnio, niti bojim se da će pipnuti, jer, mislim, veliki dio po BiH, vidite, i Titine slike, i ljudi koji su stradali, evo tu, nedaleko u Sarajevu. Ja sjećam kad jedan put Ivan Zvomir Čičak gostovao na jednoj televiziji sarajevskoj, pa je pokušao objasniti ljudima koji su bili u studiju, koji su neki bili profesori, neki anti, ne znam što se već, Subnor ili što već sve nije bilo, da je upravo Titina vojska razarala grad. To ljudi nisu mogli prihvatiti. Dakle, mi u BiH, evo ja sam jutros kada sam putovao... Antologijski događaj, ne znam je li ista emisija, kad je Josip Jurčević bio gost isto na jednoj sarajevskoj televiziji, pa kad se imaju kontakt s gledateljima, pa kad je gledatelj neki se javio, rekao ja ću sad skočit s balkona ako Titu ne ostavite na miru. Ma skoči! Evo to, pogledajte koliko je to jednoumlje, koliko je dobro. Da. Mislim, možemo mi sad malo ulaziti dublje zašto je sve to, dakle, gdje su još neki, dakle, stvari koje vuku na to razmišljanje, ali nećemo ovaj puta o tome možda. Ali općenito, ja kad sam jutro išao prema Kiseljaku i razmišljam, znate, uvijek kad putujete, često putujem i dobrim, uvijek sam tu na relaciji, dakle, Zagreb, Sarajevo. I onda srce me zaboli kad prođem do Oboj, od Johovca, pa dalje, dakle, onda se ide Cer, Foča, Plehan, Derventa, Novo Selo, Kolibe, Korače, Brodane. Znam tam, to je gro Hrvata bilo. Tamo više nema života. Bilo bi me, srce bi me boljelo da je neko drugi tu živio. Zapravo svaki put vas zaboli srce kad prođete. Nikad ne možete. Prolazim stalno i nikad ne možete. Večera idem ovamo i opet vidim pomalo srećom u ovom dijelu nešto manjih stradanja. Ali kad odem, evo recimo, tužno je to sve kad odem, obići Borovicu, mislim, prekrasan kraj gdje više nema Hrvata. Ma žao, ne znam, u zapadnoj Bosni, ta sela koji su ljudi zaboravljeni od politike i od svakog. Govorim o Hrvatima, ali mi je isto tako žao kad vidim da je neko napustio svoj iz druga dva naroda kuću. Jer to je dom, tu si zasađen, tu si niknuo. Dakle. I idem, nešto razmišljam i gledam normalno i što se gradi, jer evo, kažem ovdje u vašoj županiji. I onda mi je pala misao, gdje je Njemačka bila 66. zapadna Njemačka, recimo, nakon drugog svjetskog rata, 21 godinu. Gdje je BiH 21 godinu nakon Daytona? Malo što. Ja uvijek kažem, za mene je jedna ozbiljna politološka analiza koja vrlo dobro daje oslikava stanje općenito u BiH, napisana još 2005. Dakle, profesorice doktorice Mirjane Kasapović. BiH, naslovljena, dakle, BiH podijeljeno društvo i nestabilna država.
zapravo u toj sintagmi je sve sadržano. Ili u vašoj sintagmi Bosna i Hercegovina je rastavljena u Daytonu, tako, to je vaša sintagma. Ona je strukturirana zapravo. Hoće li se ikad sastaviti? Ej, malo ću sad govoriti jezikom pomalo evo, i znanstvenim. Dakle, ono što imamo iskustvo, dakle, jedno iskustvo demokratskih država, jedno nacionalnih gdje je jedna kultura i sve tako, dakle, ali už 50. i 60. godina prošlog stoljeća pojavljuje se ovaj pojam konsocijacijske politike. Dakle, to je da društva gdje imate dakle, jasne, fragmentirane podjele, manje ili više izražene, etničke, vjerske i kulturološke. I takva su vam društva koja mogu uspjeti ili koja mogu, da primjer uzmite Belgiju, uzmite Švicarsku, pa odite do Libanona, Kanade, dakle to. To je put, ali to je, kakav je to put? Dakle, na kraju možemo reći tako, put dogovora političkih elita, gdje svatko odustaje od svojih maksimalističkih zahtjeva, dakle, ali i onda se može naći, dakle, način, ne ulaziti u detalje, kako da takva država, kako ovakva društva kao BiH mogu preživjeti. Dakle, ja smatram da zaista, da bi prvo trebao biti dogovor ovdje unutar BiH, jedan konsenzus, gdje sigurno bilo bi neki odstupanja i sve, pod naravno paskom, jer veliki država, veliki sila, prije svega SAD-a, dakle, moglo bi se učiniti korak napred. Ja sad ne vidim. Ja ne vidim ni politike koje to žele, dakle, domaće scene, niti vidim da netko međunarodne zajednice Bosne i Hercegovine margirama, izbivanja, da baš puno o tome vodi računa. Možda, evo, čuli smo neki dan u kongresnoj je već proceduri rezolucija o slanju specijalnog izaslanika Sjedinjenih Američkih Država u BiH. To je dakle jedna demokratska kongresnica iz Kalifornije, Janice Hahn, pokrenula pod utjecajem lobističkih hrvatskih organizacija u Americi. Dakle, taj izaslanik bi trebao biti samo godinu dana ovdje u BiH i onda se osvrnuti dakle, kakvo je stanje ovdje u susjedstvu, što je 21 godina nakon Daytona učinjeno. A gdje je tu odgovornost? Tako je međunarodna zajednica takozvana, zapravo je ne takozvana, rastavila, kako vi kažete, Bosnu i Hercegovinu u Daytonu, onda bi vjerojatno bilo logično da je oni sada 20 godina i koliko nakon da počnu sastavljati. Hoće li doći do toga? Jer na domaće snage se oslanjati teško, nikada, vidite, nikada, tu nema ali teško će doći, jer to je međunarodni dogovor. Dakle, ja znam i sjećate se vi kad je Dayton potpisan, međunarodni dogovor imaju svoju težinu i ugovori. Ta zračna baza, sve kako je to teklo kroz tih nekoliko tjedana, dakle, pregovore se. Kad stavite na nešto potpis, to je ozbiljna stvar. Jeste li razmišljali je li predsjednik Tuđman mogao to ne potpisati? Je li bio svjestan u tom trenutku što čini Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Jesam. Stvaranjem te federacije sa bošnjačkim narodom. Koja je već bila dakle, u Washingtonskim dogovorima. Da. Dakle, nedavno sam imao jedan duži intervju s gospodinom Matom Granićem, tadašnjim ministrem vanjskih poslova, koji je bio i posebni izaslanik predsjednika Tuđmana za pitanja BiH. Dakle, moramo gledati konstelaciju tih odnosa i snaga. Dakle, ovo se. Daytonski sporazum, ono što smo odmah vidjeli svi mi, što smo znali, recimo, označio prije svega nepovratno skoro izgubljenu Bosansku Posavinu. Ono što čak ni kraljevska vlada u Beogradu 39. kad se stvarala Baromna Hrvatska nije dovodila u pitanje. Drugo, već prije napravljena federacija, u Daytonu su bili ti neki snažni još mehanizmi, dakle, što se tiče županija, općina, većina, pariteta na svim razinama vlasti, od federalne do države. To se izgubilo kroz ovih, dakle, neki pravi mehanizmi. Dakle, bilo je svega nekoliko ministarstava, zamjenik iz jednog naroda, ministar iz drugog i tako dalje. Dakle, bilo je nekih osigurača, ali poslije puzajućim promjenama Daytonski mirovni sporazum je dobro promijenio na štetu Hrvata. Ja kažu da su to bili strašni pritisci. Dakle, evo na kraju Bill Clinton kao sve je gotovo. Amerikanci se pakiraju, znate, onaj zadnji dan. Nema sporazuma jer kartu kad su pozvali dakle, hrvatske predstavnike tu izaslanstvo prije svega gdje bio Mate Granić, poslije su noću dakle, i Tuđmana i kad su oni vidjeli tu da zapravo Hrvati ne dobivaju skoro ništa. U zadnjem danu pregovora je isposlovan, dakle, odžak, dakle, da se vrati što se tiče posle. Dakle, to je bilo zapravo kao jedna kao trgovina. Mi smo tu očito, hrvatski narod je vrlo loše prošao. Kažem, od Washingtona sporazuma do ovog. Jer ovako društvo, sve ovo što se zbilo, ono u ratu, dakle, koje su uvijek tako priča da je Tuđman želio dijeliti BiH, a na kraju je podijeljena na većinski bošnjački i većinski srpski dio. To sigurno nije bilo ono što su Hrvati željeli i što su priželjkivali u BiH.
jer mogli ste BiH na kraju ako ste bili, ali naravno srpska strana je bila vrlo jaka u tom trenutku, napraviti ono. Jer vidite što je BiH evo danas. Je li republika? Nije. Je li konfederacija? Nije. Je li monarhija? Sve države imaju svom, republika, Hrvatska, ne znam, konfederacija, ova ili ona, nebitno, dakle, kraljevina, ova, Švedska, da. Mi nismo tu ništa. I dakle, tu se ta razgradnja BiH desila kada smo zapravo mi dobili dva entiteta skoro s državnim ustrojstvima, nadležnostima, tako je. Dakle, ali je vrlo asimetrična, jer ne možete porediti RS i federaciju, dakle. A onda u federaciji su stavljena dva naroda i gdje je stvarno malobrojni narod mora imati puno jače mehanizme zaštite. Jer mi sad vidimo, nažalost, što se zbiva sve ovdje u dijelu federacije. Nažalost, svjedoci smo, dakle, dionici toga 20 godina punih. Možda, je li se moglo tražiti više, je li se moglo više učiniti? Vjerojatno se moglo. Ali sada, kažem, puno je tu bilo stvari u igri 1995. godine. Svi su željeli da se to skine s dnevnog reda. Amerikanci su pravili veliki pritisak, dakle, i u tome je očito hrvatska strana u BiH vrlo loše prošla. I imamo danas hrvatsku stranu, kako vi kažete, u BiH, nezadovoljnu. Tako je. Nisu zadovoljni Srbi, nisu zadovoljni Bošnjaci, što je najgore u svemu. Kad mi gledamo, kad pričate, kad, dakle, nitko nije zadovoljni. Ali jedino Hrvati nemaju, recimo, kanal na svom jeziku. Pa to je nešto užasno. Ja kad čujem da netko traži zaštitu vitalnog nacionalnog interesa radi toga da ja na svom materinskom jeziku ne mogu imati, dakle, ono što sam rekao. Recimo, evo sad će vam olimpijada u Riju. Švicarska će poslati 4 ekipe. Dobro. Na njemačkom jeziku, na francuskom, na talijanskom, dakle, ali i na retroromanskom. Retroromanskom, da. Belgija, 2 RTV sustava, potpuno odjeljena na flamanskom, dakle nizozemskom, i na valonskom. Odjeljena na financijski, programski, se i sve to opet funkcionira. U Švedskoj, u Finskoj, švedska manjina ima svoj javni RTV sustav. I zamislite, u BiH, kad vi spomenete taj, mene je žao, on se često koristi sami u političke svrhe. Upravo, evo, najnovija teza Sarajevski televizija. Nije hrvatska politika, dakle, vodstvo hrvatskog naroda nije željelo kanal i ne želi ga. Ma to je nemoguće sada, mislim, to je stvarno sudo. A percepcija kod običnog naroda s kojim nekad razgovarate, jel, kaže da su se naši hrvatski političari više angažirali, možda bi imali kanal. Prema tome je skroz oprečno. Tako je, tako je. Dakle, ali ono što je ja da sam pripadnik većinskog naroda i da vidim da je ovakav sustav, dakle, kakav je sad, ja bi se uvijek zavalagao i da onaj najmalobrojniji narod ima pravo i mora imati pravo na, dakle, na svoj jezik, dakle, na obrazovanje, ali na medije na svom jeziku. To je minimum minimuma. I ako taj minimum minimuma ne možete ostvariti, pa što dalje? Što očekivati dalje što se tiče političkih prava, što se tiče financija? A da ne govorimo sada ova iskustvena i vas, vi ste, dakle, isto po vokaciji novinar, da, magistrirali ste u Zagrebu novinarstvo, bili ste pred doktoratom, spremali ste doktorsku disertaciju, ako sam dobro shvatila. Da. Onda ste zbog obiteljske jedne tragedije morali odustati ili odložiti. Da, odložiti za neko bolje vrijeme, da. Odložiti. Ali evo, kažem sve, ja uvijek kažem, obrazovanje, ono nije vrednovano, dakle, ali je vrlo vrijedno, ja govorim i mladim kolegama, uvijek tako je to. Vrlo je, znate, iskustvo je nešto što je ovako da možemo sjesti, evo, ako bez ikakve pripreme, popio sam čaj 2 minute i s vama, da pričamo o onim stvarima, dakle, koje obilježavaju život u Hrvatskoj, BiH. Ali puno do toga treba raditi, puno stjecati znanje. Tako je, dakle, raditi na svom samoobrazovanju. A ono što sada obilježava BiH stvarnost, pa ja ne znam da li mogu reći napose Hrvata, jer trend je i kod Bošnjaka i kod Srba da odlazi mladi svijet. To je nešto kod Hrvata smo znali. I još samo jednu rečenicu, ispričavam se. I ovdje u nekim mjestima središnje Bosne odlaze i oni koji imaju egzistenciju. Tako. Dakle, ne mogu više podnositi, to mi ljudi pričaju, plaču, odlaze u Njemačku, odlaze u Hrvatsku, čak i dalje, ali ne mogu više jednostavno podnositi ovu političku situaciju. To, hoće li moje dijete moći govoriti na svom hrvatskom jeziku, hoće li moći ovo, hoću li imati kanal,
tko će mi birati, hoće kako će mi se birati, tako dalje i tako dalje i odlaze. Što ćemo s tim trendom? To je jedan trend koji, užasavajući, mislim, koji je stvarno poražavajući. Poražavajući. Demografske statistike za BiH već od početka 2000. su vrlo loše. Rat je učinio svoje, to o tome da ne govorimo. Dakle, o broju, uvijek govori se oko tih 100.000 nastradalih, mrtvih. Ali gdje su tu još ovi svi ljudi koji su nosili patnje pa su umrli godinama iza rata sa svim to? Ne možemo nikad reći koliko je točno taj broj. Dakle, tako znamo rat, broj ratnih žrtava, ali sve ono što je to pratilo još već. I sad se događa ovaj odlazak. On je prisutan, dobro ste rekli, kod sva tri naroda, možda kod Hrvata izraženi, jer mi su već članovi Europske unije. To se očekivalo. Da. Dakle, ljudi su i prije odlazili s ovih krajeva, svi za Njemačku, za Austriju, Švicarsku, Italiju, pa i dalje. Dakle, to je sada. Ova nesigurnost o kojoj vi kažete, jedna pravna, jer ogromni problem, dakle, BiH je nesređeno društvo, dakle, BiH nije riješena, dan danas to nije riješena država. Dakle, o pravosudnoj nesigurnosti da ne govorimo. O tome isto da ne govorimo. Pa, pa vidite, onda to treba sakriti, pa hajdemo sada raspravljati o hidžabu danima i danima. Sve, zaista sekundarne teme. I na kraju, kažem, imate ogroman problem BiH korupcije. Ma mene boli, evo prije 4 dana Svjetska banka objavljuje 5 najsiromašnijih država u Europi. Pa evo to, zašto onda ljudi bježe od, kažem, od ove nesigurnosti pa do ovog siromaštva. Najsiromašnija je Moldavija sa negdje oko 2300 dolara BDP-a po glavi stanovnika i među ti pet onda ide poslije Moldavije, dolazi dakle Ukrajina, znamo gdje rat, pa dolazi Kosovo, pa Albanije, BiH. To su jedini pet država u Europi koji imaju ispod 5000 dolara BDP-a po glavi stanovnika. Znači, BiH među pet najsiromašnijih. I drugo zlo koje izjeda ovo društvo, mi o tome pričamo, ja mislim da svakom se domu to priča, to je korupcija. Apsolutno je sve prisutna korupcija. Pa zamislite vi, mislim, ako niste član neke stranke, ako niste podobni, pa gdje se možete u javnom sektoru zaposliti? Nigdje. Nigdje. Pa to, mislim, svi znaju. To ne možda je teško tako reći. Znači, evo, dakle, zamislite kako je to. A da ne kažem dalje, to su uklovi u pravosuđu, u zdravstvo i sve pore naše društva. Ta korupcija koja kao rak nagriza, ona uništava. Siromaštvo i korupcija, ona je okidač. Dakle, siromaštvo i korupcija, rađa vam se svaka nesigurnost. Dakle, od egzistencijalne do pravne, bojite se. Vidite da ne možete stvariti neka osnovna ljudska prava. I to je onaj okidač što vjerojatno zbog mnoge kojeg ljudi i bježe, a koji nisu materijalno. A ako pričamo o materijalnom, tko je u ovoj državi zadovoljan? Zadovoljni su samo proračunski korisnici, dakle manje su nezadovoljni policajci, liječnici, ovi što, zato što imaju redovno plaću tako svaki je mjesec. Visina je upitna. I administracija. Da. I naši političari, naravno. A dobro, oni su posebni. Najnovije akcize, kako ste vi to doživjeli, molim vas, ovo povećanje akciza na pivo, alkohol, da bi se ta silna administracija državna... Tome nema kraja. Ma nije stvar u tome, jer to se ne može, to je vreća, pa to kažu mnogi ekonomski slušanci, to je vreća bez dna. Vi možete podizati akciza, vi možete podizati PDV danas, sutra, otići će oni sve, ali vi tu rupu bez dna ne možete nikad ubaciti dovoljno sredstava. Dakle, financijski BiH je skoro neodrživa, rekao sam, ali uzrok je svega toga, dakle, zato što u BiH nije riješeno pitanje kakva je budućnost ove zemlje, kakva je njena struktura, hoće li ona uopće opstati. Mnogi se, pogotovo dakle sarajevski krug političara, misle da je to, pa je, ona je zadana, jer međunarodna zajednica sad je želi. Dakle, ona je a tu, tko ali, kaže, hoće li je želiti za 10 za, godina? Tako, za 20 godina. Mi to ne možemo znati. Zato kažem, evo, kažem, dogovor, a onda kažem i ovo što sam rekao, dakle, ovo siromaštvo, a korupcija, dakle... I kad bismo mi sad, gospodine Vrbiću, htjeli biti pošteni sa svim, iskreni sa svim, a to se ne isplati, jel? Da, nikada... uče nas da, ali ipak se isplati, mi ćemo se zato za... Pa makar nije onda bismo rekli mladim ljudima, idite, snalazite se gdje god možete. Da. Ma vi nikom ne možete uopće, zapravo sloboda kretanja je nešto što je osnovno, dakle sloboda misli, a ne ostajete ovdje, gluposti. Kad niste osigurali uvjete, nije čudo. Nije čudo da mnogi ljudi, pogotovo mladi ljudi, da napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Ali mladi ljudi Hrvati, evo, s kojima sam ja u zadnje vrijeme kontaktirala, koje dobro poznajem, plaču. Plaču, vole svoju zemlju, vole taj svoj kutak, dom, grobove svojih predaka, ali odlaze, ali tako plaču. To je grozno. Meni scena bila dvoje, troje muškaraca vidjeti sa suzama u očima kad mi obrazlažu zašto idu. Ja vjerujem da su primorani, zaista iz egzistencijalnih razloga, od svega što smo drugog nabrojali. Da. I to je ono, i vjerujem da je teško, jer mi vodi...
Pa ja sam nekoliko puta razmišljao, ma možda se isplati napustiti, ali kako ćete napustiti? Tu je dom, tu je većina vaše obitelji i volim jer tu sam rođen. Ja sam u Bosni i Hercegovini rođen, ja sam tu ponikao, ja sam nikao uz rijeku Bosnu, rođen sam u Zavodićima, tamo sam završio svoje školovanje i osnovno i srednje. Preselili smo se prije rata, 5-6 godina prije rata u Žepče. Proputovao sam i kao novinar. Naravno, kažem, poslije sam naravno jedno vrijeme živio u Hrvatskoj, tamo sam studirao i sve ostalo, ali ovu zemlju zaista volim. Volim je narode, volim svoj narod. Ma poštujem volim i druge narode, poštujem, imam tako, prijatelje i sve druge i... jeste. Tako je. Dakle, i to ne vidim da je to problem. Dakle. Ha, i zato shvaćam te ljude koji ste sreli, koji napuštaju. Jer ipak tu ste rođeni, tu ste nikli i tu bi bilo najprirodnije da i ostanete. I zamislite kako su i sada istignuti i vidite sad negdje na zapad. Što vas tamo čeka, ne znate. Evo vidite. Svijet se komeša, nije ni tamo sve Bogom dano i nije Njemačka što je bila nekada. Vidite šta se sve događa. Čitavi narodi se sele s kontinenta na kontinent. Ne znam, gospodine Vrbiću, moramo završavati ovaj razgovor. Sat nam je pri kraju, a tek smo otvorili tako mnoga pitanja. Meni je bilo zadovoljstvo, već godinama vas pratim, dakle, vaše pisanje i već godinama vas želim upoznati ovako oči u oči. I nadam se da ovo nije vaše prvo i zadnje gostovanje u našem studiju. Pa i meni će biti drago ako bude još prigode. Meni je drago što ste me pozvali, što ste mi dali vaš prostor u vašem mediju. Mi smo otvorili mnoga pitanja. Evo, pokušali smo ovako nekad. Ja sam pokušao malo biti plastičan, tako da malo dočaramo to sve. Tako, dakle, i ja sam isto ovaj razgovor. Tako, pokušala. Ali mislim da su nas gledatelji shvatili što smo željeli reći. Ono kako sam ja vas doživjela i shvatila, napose mladim kolegama, novinarima, ulažite u sebe, istražujte jednu temu, ne koristite olako, ne koristite olako taj medijski prostor za izricanje mnogo čega. Obrazujte se, svaku temu istražujte. Tako je. To onda ćemo dobiti zaista objektivno, istinito informiranje. Dobre novinare, dakle, to je teži put. Mislim, to je teži put, ja to znam, ali ipak moja preporuka za to. Idete lagano, korak po korak. Iskustvo, sve ulaganje u sebe, obrazovanje, sve će to jednog dana, sve će to doći, vidjet će ljudi, čitat će vas, slušat će vas, a imat ćete što reći u ovom društvu i pomoć u ovom društvu, pa bilo kojem. A instant karijera, kao i sve drugo što je instant... Vrlo brzo prođe, nije baš preporučljivo. I vrlo brzo padne u zaborav, a ostavi posljedice. Tako gospodine je. Vrbiću, hvala vam najljepša za gostovanje u Ekstra Plus. Branka, hvala vama na pozivu, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Želim vam sve najbolje. Također. Poštovani gledatelji, laka noć.